He, pozdrav! Evo, malo igram ovaj Super Market Simulator i gledajte kako sam organizirao ovoga trgovinu. Evo sad, nisam još otvorio trgovinu, ali ovdje sam naručio neke stvari i čekam da dečki unesu, pa kada unesu i sve to poslože di šta treba, ovoga, onda ću ja ovoga, otvoriti trgovinu. Evo gledajte kako sad, na primjer, ja sam iskoristio maksimalno moguće prostor, znači što se tiče ovoga, pa trgovine. Znači nije bitno koliko je trgovina velika, koliko kvadrature, nego koliko proizvoda imaš u ponudi. Što više proizvoda imaš u ponudi, više će ljudi dolazi kupovati. Evo vidite, tak sam ja sebi, znači, sve ovo, znači svaki mogući čošak sam valjda nešto stavio. Možda mi fali ovaj krompir pa moram naručiti, nemam pojma, to čekam dečka da popune, pa onda, eto. A gledajte kako sam riješio skladište, sama. Ajde, dobro, ovdje ne može ništa stati, ali naprimjer može stati kutija, nemoj ne vjeru od ovoga reka. Ovoga, a rek ne može stati, ne znam kako, ali dobro. Ovdje sam znači okrenio rek, ovaj prema tamo, a ovaj prema vamo. Ona ima ovdje prostor, može se fino ući i, ovoga, i stavljati stvari. A možete staviti, naprimjer, rek, naprimjer, ovako. Znači pokazat. Ovako nekako. A onda imam neki jako malski prostor. Mislim, može. Ako ja mogu ući, ja sam kao širi neki lik u ovoj igri. Oni su kao valjda uži, svi znači i kupci i prodavači i ovoga. Dobro, prodavači se ne kreću, ali kupci, prodavači. Dobro, mene kupci, ovi skladištari. I eto, oni su dovoljno tanki da uđu, pogotovo ovakve prostore. Naprimjer, ja naprimjer ne mogu ovdje, sama sad on prolazi. Ja mogu ovdje ući, a ovdje ne mogu izaći. Naprimjer, ja sam malo širi iz nekog razloga kao nekakvi lik u ovoj igri. A ovako sam ja sebi odlučio okrenuti te rekove, da bude, znači, da ima nekog smisla. Ovaj sam malo tu gurnio, malo namjerno, jer treba mi prostor radi vrata ovdje. Jer ovdje ne možeš stajati ništa, ovdje, mislim, možeš stajati, ali moraš pomaknuti tamo malo. Tako da, ovaj sam krenuo prema vratima. Ova dva, to jest bolje reći njih četiri gledaju, koji ova četiri isto. Tako sam ja sebi organizirao skladište. I eto, ovo ću probati nekako zakačati Igoru iz HCL-a da malo vidi kako sam organizirao trgovinu. Znači, imam još tu dosta praznih polica koje mogu popuniti sa proizvodima. Čekam sada da skupim pare, naprimjer za, opa, zapeo sam za nešto. Skupljam pare za ovo tu, znači fala mi malo, kad skupim za licencu, neću odmah uzimati tu licencu, nego vjerojatno prije otvaranja sutrašnjeg dana u ovoj igri, onda ću uzeti tu licencu, najvjerojatnije i onda te proizvode ću ovoga staviti na police, pa će vjerojatno biti još više kupaca, pa ću možda kasnije uzeti ovu licencu, kad skupim još više novaca i tako. Tako da, idem, kupujem sve redom licence, naprimjer, kako sam riješio problem WC papira. Skroz jedna polica, znači komplet ova, znači kako bi rekao, je za WC papir. Također, kao što sam vidio, ovo je sve za krompir. Mislim, krompir svakako ide slabije, WC papir ide svakako jače. I onda sam tako organizirao. Ovi frižderi koštaju ko suvo zlato i zato sam odlučio po samo koliko već stane maksimalno u taj jedan slot tih proizvoda i ovoga. I zato ne želim duplat, naprimjer dva slota, imati naprimjer pizza od dva slota nečega drugoga. Ne vrijedi jednostavno. I kako sam shvatio, naprimjer ova pizza ide do ove ovdje granice, ove sive. Također i ovo, tako i ove, sve ove ostale stvari. I tako da, eto. Eto, to je bio malo brzinski video, da vidite kako sam organizirao trgovinu. I što kaže jedan moj prijatelj, ovo je chill igra i stvarno se slažem s tim, znači... Ovdje dođe kad hoću da se opustim od onih žičanih gara kao što je ona šugava League of Legends igra. Eto, vidimo se. Ćao.